Danas je u Vinkovcima u okviru 20. kola Max TV prve nogometne lige odigran dvoboj između Cibalije i Osijeka. Za domaće to je bio iznimno značajan ogled u kojem su imali naglašeni imperativ pobjede, ni za goste nije bio beznačajan, takav slavonski derbi uostalom još nije odigran, ali bijeloplavima je ipak bilo lakše nakon prošlo nedjeljne pobjede na Dinamom. Međutim, Osijek danas nije bio ni blizu tog izdanja, momčad Stanka Mršića podbacila je pokraj Bosuta u svim bitnim stvarima. Za razliku od Cibalije, čiji je voljni moment bio na maksimumu, pristup fanatičan, a krajnji rezultat fantastičan. Istini za volju, nakon dva kaznena udarca, ali i oni su sastavni dio igre. Prvi je skrivio vratar Mikulić na Filipoviću u 18. drugi Vrgoč na Župariću u 57. minuti, oba je realizirao Tomislav Mazalović za Cibalijinu 2-0 pobjedu, iznimno značajnu i poticajnu. Pa je, sigurno, ovo nam je jako puno znači, ovo je jedna pobjeda. Mi smo negdje računali da će nam 8 biti dosta. Ovo je prva, još 7 i mislim da smo bili puno bolji, jer da su goli došli iz penala, ali imali smo iz igre šansi i bili smo puno bolji. Moram pohvaliti i čestitati mojim igračima na količini trke, na količini borbenosti. I stava prema utakmici koja nam je donijela ova dva penala, iako smo cijelu utakmicu bili dominantnija ekipa i bolja, i mislim da smo zasluženo dobili utakmicu. U osječkim redovima dakako dijametralno suprotno raspoloženje. Razumljivo, ostali su gosti iz slavonske metropole bez priželjkivanog pozitivnog rezultata, ali i bez Peroševića i Smoje za sljedeću utakmicu protiv Istre 1-9-6-1. Perošević je dobio crveni, a Smoje treći žuti karton. Osijekov kapetan nije skrivao razočaranje nakon slavonskog derbija u kojem se našao na meti dijela domaćih navijača. Mi moramo još puno žganaca ili pure jest da bi postali i ekipa i igrači. Jako puno mladih igrača, podlegli smo pritisku 1500, ako ih mogu nazvati ljudi, i to je rezultiralo ovakvom i igrom i lošim rezultatom, odnosno porazom. Stanko, bodovi su ostali u Vinkovačkom blatu. Pa izgleda, evo, s obzirom na teren i okolnosti koje se bile i želju Cibalije, na kraju su ostali tu dva penala, crveni karton, sigurno da smo u tom smjeru malo razočarani, međutim Cibalija željela prvo poluvrijeme, imala je možda na inicijativu nekakve prilike, doduše jednu su imali, ali na kraju kad zbrojim oduzmem, puno više su željeli tu pobjedu. Pobjedu koju će nastojati oplemeniti pozitivnim rezultatom u sljedećem kolu na Riječkoj Kantridi, dok Osijek u Gradskom vrtu dočekuje Istru, koja je danas upisala domaći remi protiv Lokomotive 2-2. Na ovu nogometnu priču prislonimo i jednu stolnotenisku vijest. Danas je u dvorani Doma željezničara odigrana utakmica 13. kola Super lige za žene, u kojem je mladi sastav Vinkovačke Lokomotive nastavio seriju poraza. Treće plasirani Bjelovar upisao je maksimalnu pobjedu 4-0, Lokosice i dalje čekaju prvi ovosezonski trijumf. Umjesto zaključka, evo još i dvije odbojkaške najave za sutra. Odbojkaši Vukovara na parketu sportske dvorane u Borovu naselju dočekuju momčad Rijeke. Riječ je o utakmici prvoga kola druge skupine prve A lige, čiji je početak zakazan u 15 sati. Sat i pol kasnije, dakle u 16 sati i 30 minuta, u Vinkovačkoj dvorani Lenije započinje ogled prvog kola treće skupine prve A lige odbojkašica, u kojem domaći Cestorad igra protiv Rovinja.